pozdrav ljudi u današnjem fit pointu usredotočit ćemo se na učinak terapije hladnom vodom na naše tijelo možda se pitate zašto biste se dobrovoljno mučili hladnim tušem ledenom kupkom ili možda zimskim plivanjem ali zahvaljujući terapiji hladnom vodom možete biti rijeđe bolesni ili imati više energije tijekom dana danas ćemo govoriti o tome kako terapija hladnom vodom može biti korisna za vas i kako je možete lako započeti. Terapija hladnom vodom postala je doista popularna u posljednje vrijeme, a sve više ljudi počinje dobrovoljno uživati u hladnom tuširanju ili kratkom boravku u prirodi u hladnoj vodi. Možda je to posljedica pristupačnih i boljih informacija o pozitivnim učincima terapije hladnom vodom na naše tijelo, sve veće popularnosti ledenog čovjeka po imenu Wim Hof ili gomile biohakera koji žele postati najzdravija verzija sebe. Biohakeri upotrebljavaju hladnoću kao jedan od prvih alata na putu za povećanje svog životnog potencijala. Ostanite mirni. Nema potrebe za ekstremnim izvedbama u obliku zimskih uspona na vrhove planina, u kratkim hlačama, plivanja pod ledom ili gotovo dvosatnog boravka u kadi punoj leda kao u slučaju legendarnog Wim Hofa. To je potpuni proces jačanja i morate pronaći svoj put. Ne možete zamisliti hladan tuš u jutro ili mislite da ne biste preživjeli zimu bez debelog džempera. Niste jedini, ali ako se istuširate hladnom vodom, jutro će vam odmah biti energičnije i produktivnije. Čak bih rekao da je to bolji poticaj od jutarnje kave koja se popije u jednom gutljaju. Pogledajmo nekoliko razloga zašto se vrijedi tako mučiti Pitate li se kako je moguće ojačati imunološki sustav uz osjećaj hladnoće? Na primjer, redovita terapija hladnom vodom može smanjiti razinu hormona stresa kortizola, a to vam može pomoći da se bolje nosite s negativnim učincima dugotrajnog stresa. A zašto je to važno? Kronični stres slabi tjelesni sustav obrane smanjujući proizvodnju stanica u imunološkom sustavu. Terapija hladnom vodom pomoći će vam postići smanjenje kortizola, ali i povećanje imunoloških stanica u obliku nekih vrsta bijelih krvnih stanica. Zbog toga vaš imunološki sustav s vremenom može postati otpornije i bolje naoružan u borbi protiv moguće infekcije. Istraživači iz Nizozemske čak su otkrili da terapija hladnom vodom može pozitivno utjecati na imunološki odgovor tijela na bakterijsku infekciju. Sudionici istraživanja koji su redovito provodili terapiju hladnom vodom imali su manje simptoma bolesti i veću razinu protuupalnih tvari u krvi kao odgovor na infekciju. Autori istraživanja također su potvrdili veću otpornost na stres u slučaju terapije hladnom vodom. Drugo istraživanje na uzorku od više od 3000 osoba pokazalo je da ljudi koji se redovito jačaju hladnim tušem uzimaju bolovanje 29% rjeđe na poslu ili u školi od onih koji se ne jačaju. Kakva je veza između dobrog raspoloženja i šoka poput hladne vode? Prvo, bit ćete ponosni na sebe što ste uspjeli i preživjeli, a drugo, zahvaljujući povećanoj proizvodnji endokanabinoida, noradrenalina i endorfina, možete osjetiti poboljšanje raspoloženja nakon jačanja. Isprobajte i vidjet ćete da će vam jutro odmah biti bolje. Čak se i terapija hladnim tušem na 20 stupnjeva celzijevih pokazala učinkovitom u smanjenju simptoma stresa, depresije i tjeskobe. Unutarnji stav i način razmišljanja također su važni. Uz optimistično razmišljanje vrlo ćete vjerovatno postići bolje rezultate nego uz negativno. Ali zapamtite da hladan tuš ne može zamijeniti sustavno liječenje depresije i drugih mentalnih bolesti samo je komplementarni lijek. Svatko tko se već usudio ući pod hladan tuš, znače njegove efekte razbuđivanja. Stoga hladna voda može pomoći čak i u slučajevima kada se osjećate umorno tijekom dana, ali morate ostati budni i ne zaspati kad trebate biti usredotočeni na posao, učenje ili trening koji vas čeka. Hladan tuš odgovoran je za povećanu proizvodnju skupine hormona zvanih kateholamini, koji će vas ugodno uzbuditi za mentalne i tjelesne izvedbe. Prema nekim istraživanjima, hladna voda ima analgetske učinke te može pomoći u liječenju različitih vrsta boli. Pomislite, na primjer, na sportaše. Ako se ozljede, odmah stavljaju led na zahvaćeno područje, ali ako slomite ruku, radije idite lječniku umjesto da napravite hladnu kupku. Jeste li vidjeli fotografije vrhunskih sportaša, profesionalnih kokejaša, ili nogometaša koji se nalaze u ledenoj kadi. To ne čine samo kako bi objavili fotografiju na Instagramu i zadivili svoje pratitelje, nego posebno kako bi ubrzali regeneraciju u obliku smanjenja oštećenja i bolova u mišićima nakon vježbanja te ublažavanja umora. To dobro dođe kada utakmice idu brzo jedna za drugom i postoji ograničeno vrijeme za regeneraciju. U tom slučaju najčešće se upotrebljava terapija kontrastnom kupkom gdje se interval od jedne minute boravka u hladnoj vodi od 10 do 15 stupnjeva izmjenjuje s jednominutnim boravkom u toploj vodi od 36 stupnjeva 15 minuta. Druga je vrsta interval od jedne minute boravka u hladnoj vodi od 10 do 15 stupnjeva koji se izmjenjuje s jednominutnim odmorom na kopnu temperatura okoline. Uranjanje donje polovice tijela ili cijelog tijela u kadu s vodom najučinkovitije u tom pogledu, ali hladan tuš također je u redu, iako učinak neće biti toliko izražen. Jeste li sportaš snage i želite maksimalna rast mišića? Onda biste trebali izbjegavati hladnu vodu kao dio terapije kontrastnom kupkom. Hladna voda nakon vježbanja negativno utječe na prilagodbe treninga i posljedični rast mišića. Međutim, hladan tuš ne bi trebao utjecati na rast mišića tako da se možete nastaviti tuširati hladnom vodom. Hladna voda također tjera tijelo da radi malo intenzivnije radi održavanja tijelesne temperature u zdravom rasponu zbog niže temperature okoline. Istodobno, sustav duboke cirkulacije radi kako bi održao temperaturu tijelesne jezgre. Redovito jačanje stoga može poboljšati cirkulaciju krvi u tijelu, a možda se još bolji učinak može postići izmjenom intervala hladne i tople vode, kada se krvožilni sustav rasteže i širi. Zanimljivo je da taj postupak također može imati pozitivan učinak na kvalitetu kože. Jačanje nudi brojne prednosti, a na vama je hoćete li mu dati priliku i tako poduprijeti prirodni obrambeni sustav svog tijela. Bolje raspoloženje, usredotočenost na posao, učenje ili sportske izvedbe. Ne brinite se, ne morate guglati najbližu rijeku ili jezero gdje možete ići plivati čak i zimi te tražiti sjekiru kako biste razbili led možete to učiniti na puno lakši način nego što se čini jeste li ikad primijetili osobe koje čak i zimi nose majicu kratkih rukava ili potkošulju možda su negdje zaboravili jaknu ali veća je vjerojatnost da su se dobrovoljno izložili hladnom vremenu za početak trebate samo razmotriti svoju dnevnu odjevnu kombinaciju i razmislite o tome što bi moglo ostati kod kuće. U jeseni i zimu nije iznim kada ljudi nose potkošulju, majcu i topliju majcu, džemper i jaknu. Ostavite jedan sloj kod kuće i nakon otprilike mjesec dana razmislite je li potrebno odjenuti taj topli džemper. Kad nam je hladno kod kuće, jednostavno zagrijavamo dom pritiskom na gumb ili uključivanjem termostata. Zato je vrlo lako razmaziti se toplinom koja zrači iz radijatora. Sa druge strane, također nema potrebe da se smrzavate kod kuće i čekate trenutak kada ćete se napokon prilagoditi hladnoći. Temperatura u kućanstvu ne bi smjela pasti ispod 18 stupnjeva za zdrave odrasle osobe, a temperature bi trebale biti otprilike 20 stupnjeva za starije osobe ili malu djecu. Temperatura u spavaćoj sobi tijekom spavanja može biti i niža između 15 i 18 stupnjeva Celzijevih. Možda ste i sami primijetili da se kad spavate u vrlo toplom području, ujutro probudite jednako umorni kao što ste bili na večer. Provjerite koliko je stupnjeva u vašoj kući i po potrebi podesite termostat u malim razmacima. Osim toga, možete i uštediti nešto novaca na grijanju. A kako učiniti hladni jutarnji tuš malo podnošljivijim? Počnite s toplom vodom i sve više snižavajte temperaturu vode dok ne postane ni topla ni hladna. Zatim se mentalno pripremite da će biti hladno, da će peći i da ćete htjeti pobjeći, ali uz čvrst um i duboko disanje bit ćete sasvim u redu. Okrenite slavinu do maksimalnog položaja, stavite cijelo tijelo uključujući glavu pod hladnu vodu i to će vas sigurno probuditi. Za početak dovoljno je ostati ondje 10 sekundi ali kasnije biste trebali stići na 2 do 5 minuta. Nakon takvog tuširanja svakako očekujte protok energije i endorfina. Savladali ste hladan tuš i spremni ste za nešto izazovnije. Uz hladan tuš možete se prepustiti stilu izmjenjivanja jednominutnog intervala u hladnoj vodi 10 do 15 stupnjeva sa jednominutnim intervalom odmora do 15 minuta. Trebate samo napuniti kadu i eksperimentirati s onim što možete podnijeti. Ako ste istinski zaljubljenik u hladnoću, slobodno stavite sav led i zamrzivače u kadu. Jačanje u jezercima, vanjskim bazenima, jezerima i rijekama za prave entuzijaste. Kad vanjska temperatura dosegne nulu, manja vodena područja imaju samo nekoliko stupnjeva Celzijevih. A to je stvarno teško. Možete pronaći plitko vodeno područje u svom okruženju polako uroniti cijelo tijelo bez glave ne zaboravite nositi šešir i duboko disati u početku nije cilj ostati ondje što je duže moguće ali sasvim je u redu uroniti na samo nekoliko sekundi postupno biste trebali ostati ondje otprilike 2 do 5 minuta ali za to je potrebno neko vrijeme prva minuta uvijek je najgora a onda sve postaje nešto podnošljivije Istinski zaljubljenici u terapiju hladnom vodom mogu ostati u takvoj vodi i duže. Važno je staviti svoju sigurnost na prvo mjesto, a ne riskirati moguću hipotermiju. Zbog sveukupne sigurnosti, dobra je ideja učlaniti se u lokalni klub za jačanje. Odmah nakon izlaska iz hladne vode, odjenite suhu i toplu odjeću, rukavice, šešir i uživajte u vrućem napitku. Možete se zagrijati i radeći nekoliko vježbi s tjelesnom težinom. Dakle, što kažete na nekoliko serija čučnjeva i sklekova. Prije nego što se odlučite na plivanje zimi, trebali biste imati neko prethodno iskustvo s jačanjem. Prije nego što se prepustite terapiji hladnom vodom, posavjetujte se sa svojim liječnikom kako biste bili sigurni da je doista sigurno za vas. Osobito ako imate neke medicinske probleme sa kardiovaskularnim sustavom. I to je sve od naše ledeno-hladne epizode serije Fit Pointa za danas. Dragi gledatelji, upamtite da nije potrebno otići na plivanje u najbliže izjerce ili se odmah početi jačati, iako je postalo viralno. Isprobajte jednostavniji oblik terapije hladnom vodom i vidjet ćete je li prikladna za vas. Uživate li u terapiji hladnom vodom? Koliko ste najduže ostali u hladnoj vodi? Javite nam u komentaru u nastavku i ne zaboravite se preplatiti na kanal Jim Beam. I vidimo se sljedeći put. Pozdrav!